Te novita Elena Ferrante trenutačno je među najintrigantnijim spisateljima u svijetu. Njezin roman Genijalna prijateljica, prema kojem je snimljena i serija, uskoro će uprizoriti Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu. Više o jednoj od najvećih produkcija HNK otkriva Robin Antolović. Nitko ne zna tko je Elena Ferrante, čak ni stoji li iza tog spisateljskog pseudonima žena ili muškarac. No romani s tim potpisom uživaju veliku popularnost i ugled u svjetskoj literaturi, pa tako i Genijalna prijateljica. Hrvatsko narodno kazalište za sam kraj godine priprema premijeru adaptacije ovog romana. Riječ je o raskošnoj produkciji s golemim ansamblom u kojem sudjeluje čak 28 glumaca. Poprilično je izazovno, jer mislim da su i očekivanja velika, kao što mi očekujemo sami od sebe. Mislim da je tako i od nekih ljudi koji sam već dobila neke poruke, kao joj, izlazi Elena Ferrante, dolazimo, jao, jedva čekam vidjeti predstavu i tako. Mislim što je s jedne strane prekrasno, a s druge strane onako malo je i trema. Iva Mihalić predvodi glumačku ekipu uz Jadranku Đokić, koja utjelovljuje njezinu prijateljicu u priči smještenoj u siromašnom napuljskom predgrađu 50. godina prošlog stoljeća. Uvijek ugradim sebe, jer nekako iz ovog tijela ipak mora izaći taj lik. Naravno da se više bavim njome nego što se bavim sobom, ali mogu razumjeti to odrastanje, mogu razumjeti ponašanje i iz čega ide taj jedan... A jedan emancipirani svijet unutar tog jednog patrijarhalnog svijeta koji je vrlo snažan, koji je vrlo odrješit, koji je vrlo odlučan i koji otprilike zna svoj smjer. Glumačkom postavom vrlo je zadovoljna redateljica Marina Pejnović, koja je pred sobom imala kompleksan zadatak. To je mitski ženski roman trenutačno. I vrlo je zahtjevan za postavljanje u kazalištu i izazov mi je. Ogroman je izazov za početak organizacijski. Imamo osjećaj cijelo vrijeme kao da snimamo sapunicu. Stalno govorimo brojeve scena umjesto što će se u njima dogoditi. Stalno imamo moment ogromnih križuljki na koje trošimo ogromno vrijeme, ali evo, isplatilo se, posložili smo. Bilo je zahtjevno dočarati odrastanje dviju djevojčica u vrlo patrijarhalnoj i nasilnoj sredini, te vremenu kada su žene puno radile, a nije im bilo omogućeno školovanje. I danas se događaju te stvari, samo u smanjenom obimu. Danas smo neke od tih stvari tek o njima počeli javno govoriti, pogotovo nasilje nad ženama i tako dalje. U tom kontekstu tamo je sve to jako prezentno, a danas je tek to osješteno kao problematika s kojom se društvo konačno uhvatilo u koštac. Novoj se predstavi i radu s Marinom Pejnović veseli i mladi glumac Filip Vidović. Marinu poznam zapravo iz akademije jer smo radili skupa. Ona je moja generacija na akademiji. Već sam radio da sam neke ispite tamo je to. Uglavnom to mi je bilo prekrasno. Dakle, s njom obožavam raditi. Uvijek pušta glumce da pridonose sa svojim idejama i nekako se tu izmjenjujemo jako konstruktivno, tako da mislim da je to recimo jedna od organizirana, to je fantastično i spremna je, jako. Prijateljice u romanu i predstavi bore se s teškim društvenim prilikama u Napolju nakon Drugog svjetskog rata. Mafijaški zločini, prevare, siromaštvo i dogovoreni brakovi nevolje su s kojima su suočeni njihovi likovi. Pa budući da smo Elena i ja poprilično različite, ovako, mislim jer ja sam pročitala i sve četiri knjige i gledala sam i seriju, pa evo baš sam nedavno odgovarala na neki intervju, vrlo mi je zanimljivo tražiti te točke susreta gdje smo slične. Naravno da to ide kroz mene jer ja sam Iva koja igra taj lik, tako da imamo sigurno nekakvih, paralela imamo sigurno, samo što mi je bilo zanimljivo promatrati nju kao lice, koliko, evo zamišljala sam zapravo, kako bi se slagala s njom? Kako bi se s njom slagala sedmogodišnja Iva?
i ono, da li bismo bile prijateljice? Vjerojatno da. Uživljavanje u ulogu svakako je lakše kad vam i glumačka partnerica ujedno i dobra prijateljica u stvarnom životu. Pa mi uživamo zato jer jesmo prijateljice, zato jer se volimo i stvarno poštujemo i onako, tu smo si i za razgovor i za poslušati jedna drugu i sve naše previranja koje imamo, sumnje koje možemo podijeliti, tako da važno je imati na sceni partnera jer zapravo ona čini mene kao što ja činim nju, isto tako i cijeli ansambl koji je jako velik, ogroman, koji predstavlja cijeli rajon. Naprosto na sceni, da budeš kralj, netko te mora igrati kao da si kralj, a to su naše kolege i naši partneri. Uglavnom, to su onak dvije izvanredne glumice i mislim da se nema šta više o tome pričat. I ovaj komad, bez njih bi bio nešto potpuno deseto. Sjajna glumačka ekipa, angažirana redateljica, popularan predložak te stvaralačka atmosfera kojoj smo svjedočili na probi, sve su to odlični preduvjeti za još jednu hit predstavu Hrvatskog narodnog kazališta. U vrijeme adventa puno toga imaju za ponuditi i Velika Gorica i Turopolje. Među neočekivanim atrakcijama koje smo ovdje okusili su i turopoljski tartufi.